Dragi naši, od srca dobrodošli u ovaj kratak, ali vrlo, vrlo bitan video koji bi uistinu trebali pogledati svi. U ovom videu pričamo o pravilnom disanju. I prvo ćemo napraviti test da vidimo da li pravilno dišemo. I pod broj 2 naučit ćemo kako pravilno disati. Čak i ako mislite da pravilno dišete, napravite test. Jer po našem iskustvu u Supernaturalsu, većina ljudi pravilno ne diše. I taj nepravilan dah, a da toga nismo ni svjesni, dovodi nas u razne disbalanse. Zašto? Naš dah izravno je povezan sa živčanim sustavom. Nepravilan dah znači disbalansiran živčani sustav. Živčani sustav koji sve što mu dolazi prije će percipirati kao stres nego živčani sustav koji je u balansu. Znači, percipiramo sve kao stres, kvaliteta spavanja nam se pogoršava, kvaliteta probave nam se pogoršava, možda se javljaju alergije, možda to potiče druga razna oboljenja i boljke u našem tijelu. Samo zato jer ne znamo pravilno disati. Međutim, pravilan dah, jer kad naučimo pravilan dah, naš živčani sustav postaje stabilniji. Samim time, cijela kvaliteta našeg života se podiže na jednu novu razinu. Također, pravilan dah znači i pravilni pokreti daha. Pravilni pokreti daha masiraju cijelu kralježnicu iznutra i kao da energiziraju sve živce koji izlaze iz kralježnice, koji inerviraju cijelo naše tijelo. Zamislite da sa svakim vašim dahom masirate kralježnicu i energizirate živce koji prolaze po cijelom tijelu. Naše tijelo bi bilo snažno i zdravo. Međutim, to se najčešće ne događa. Najčešće smo zablokirani u nekim područjima i recimo, ajmo reći, ne dišemo sa trbuhom. To je vrlo često. Ne pokrećemo uopće trbuh dok dišemo ili ga pokrećemo nepravilno. Naši živci koji inerviraju noge, stopala, reproduktivne organe, crijeva, neće biti dovoljno energizirani. I jednostavno, kao da taj dio tijela počinje spavati lagano, kao da ne radi kao što bi trebao raditi. I ako će se desiti neke boljke, desit će se vrlo vjerojatno kad tad, desit će se upravo na tom dijelu. Bilo noge, stopala, reproduktivni organi, crijeva, nešto od toga. Ako recimo ne dišemo u našem centralnom dijelu, i ne možemo proširiti centralni dio dok dišemo, ne upotrebljavamo ga na dobar način, vrlo vjerojatno će se neki disbalans javiti ili u crijevima, ili u organima iznad crijeva, ili u bubrezima. Ako ne dišemo prsno na pravilan način, mogu se javiti problema sa plućima, problemi sa srcem, ali isto tako problemi sa rukama, dlanovima, čak i u vratu, čak i prema glavi. Stoga pravilan dah je nešto najbitnije što možete naučiti za sebe. I sada uz ovaj video, ovo znanje vam je potpuno besplatno, vrlo jednostavno, možete ga upotrijebiti i živjeti do kraja života. Imat ćete jedno oruđe koje vas stalno drži zdravim. Nije li to krasno? Ajmo krenuti. Prvo ćemo napraviti test da vidimo da li dišemo pravilno ili ne. Za test potrebno je sjesti, udobna sjedeća pozicija sa ravnom kralježnicom. To može biti na pod, kao što ja sjedim na podu. Međutim, ako vam je na podu teško sjediti, i ako su koljena gore, i ako ste pogrbljeni, tada ćete uzeti stolac i sjećete na stolac. Nikakav problem. Druga opcija jest, možete raditi vježbu ležeći. Pokazat ću poziciju. Legnete na leđa. Stavite stopala na pod i ruke za sada sa strane. Stoga, odaberite poziciju koju želite i udobno se smjestite. Kralježnica neka bude ravna. Koristit ćemo naše dlanove kako bi osjetili i percipirali određene dijelove tijela. Test ćemo podijeliti u tri glavna dijela. Trbušni dio, srednji dio i prsni dio koji će imati prednju i stražnu stranu, znači A i B dio testa. Idemo krenuti sa trbušnim dijelom. Svoje dlanove stavite na svoj trbuh.
Kažu prsti neka se lagano dodiruju, prsti su lagano široko. Idemo probati sa udahom napuhnut trbuh, ali kad kažem napuhnut, malo ćemo preuveličati. I u istinu napuhnut kao da napuhujemo loptu na sve strane, kao da balon napuhujemo. I sa izdahom vratiti neutral. Sa udahom ponovno napuhnut, s izdahom vratiti neutral. Ajmo probati. Pripremni izdah da uskladimo dah sada. I onda udah napuhni. Izdah. Udah napuhni. Izdah neutralno. Udah napuhni, kao da napuhuješ u ruke trbuh. Izdah neutralno. Ajmo još jednom. Kao da želiš da se dlanovi rašire, prošire. Izdah neutralno. Da li možeš bez problema napuhati trbuh i proširiti na sve strane sa udahom i sa izdahom vratiti neutralno? Ako ne, ova izolirana vježbica je nešto što bi trebao raditi. Možda prije spavanja ili nakon buđenja ili kad god u danu. Jer ako ne možeš pomicati trbuh i ako to ne radiš u svome disanju, svi živci koji nerviraju odavde pa skroz dole do stopala neće biti energizirani kao što bi trebali i javit će se neke poteškoće na ovim dijelovima tijela. Može se desiti vrlo često kod ljudi da sa udahom uvuku trbuh, a sa izdahom prošire. Pokušajte okrenuti, znači sa udahom se treba napuhnut, sa izdahom neutralno. Sa udahom napuhnut, sa izdahom neutralno. Napišite nam u komentare kako vam je išlo ovo trbušno disanje. Ok, idemo sada dalje. Srednje disanje. Ponovno ćemo staviti dlanove. Ovaj puta će ona biti na otprilike donjim rebrima. Tu smo. I sad sa udahom želimo proširiti u stranu. To će biti veći dio pokreta, kao da razvlačimo harmoniku. Ali isto tako će malo ići prema naprijed. Sa izdahom će se to sve vraćati. Idemo zajedno. Udah. Raširi. Izdah. Važno je napomenuti da vi izolirate ovaj pokret. Nema pokreta prsiju, nema pokreta trbuhom, odnosno oni su minimalni. Udah širi. Izdah. Sažimam. Udah širi. Izdah sažimam. Udah širi. Izdah sažimam. Da li ste mogli pomicati ovaj dio bez da pomičete jedan drugi? Ako ne, ovo je vježbica koju bi također trebali u danu raditi kako bi probudili ovaj dio tijela. Jer ako ovaj dio tijela nije probuđen, crijeva i svi organi iznad crijeva patit će. Oni žele da vi dišete lijepo tako da oni budu energizirani. Priuštite im to. Zatim idemo na prsnu kralježnicu. Prsna kralježnica imamo A i B, naprijed i nazad. Ovdje ćemo probati prvo osjetiti da li možemo širiti prsni koš i u stranu i prema naprijed i sa izdahom nježno ga vratiti neutralno. Dlanove ćemo staviti na prsa. Idemo probati. Potpuni izdah sada. Udah širim. Širi se u stranu, ali širi se i prema gore i s izdahom vraćam. Idemo probati izolirati samo taj pokret. Udahom širim. Izdahom. Znači ne mičem trbuh, ne širim srednji dio, nego idem tu gore. Udahom. Proširi, podigni prsa, proširi. Izdahom. Udah, podigni, proširi. Izdah. Ponovno, kao da sa udahom razvlačite harmoniku, s izdahom skupljate. Uočite da li ste mogli napraviti ovaj pokret. Ako niste, izolirano ponovno vježbajte radi taj pokret. Ajmo sad otići na leđni dio. Dosta ljudi može prsa pokretati lijepo, međutim, leđa u leđima ne osjećaju ništa. Ajmo vidjeti kako naša leđa mogu reagirati na dah. Za test leđa potrebno je da sjednete.
Stoga sjednite i kralježnice ravno. Stavit ćete dlanove na koljena ili na bedra, ako vam tako odgovara, i malo ćete se pogrbiti. Znači, kao da želite malo napuhnuti prostor između lopatica. I sada, sa dahom ćemo probati upravo ući u taj prostor između lopatica. Sa udahom ćete probati prostor između lopatica još više proširiti. Sa izdahom skupiti. Sa udahom proširiti, s izdahom skupiti. To će izgledati otprilike ovako. Pripremni izdah da uskladimo dah, jer svi radimo test sada. Znači izdah sada i onda udah. Izdah. Udah. Izdah. Možete vidjeti, nije veliki pokret. Ne mičem ništa naprijed, trudim se ne micati ništa naprijed, već samo izolirati nazad. Udah. I izdah. Udah širi. Izdah saživa. Udah širi. Izdah saživa. Odlično. Ako niste mogli napuhnuti taj prostor prilikom udaha, i vratiti ga nazad prilikom izdaha, to je nešto što bi izolirano na tome trebali raditi. Znači, ako niste mogli pokretati trbuh, izolirano vježbajte trbušno disanje. Ili nakon buđenja, ili prije spavanja. Prije spavanja to zna biti jako ugodno. Legnete u krevet, legnete na leđa i malo samo dišete trbušno. Ako vidite da niste mogli disati sa srednjim dijelom, radite ovaj test koji je ujedno i vježbica za srednji dio. Ako vidite da niste mogli disati sa prsnim dijelom pravilno, radite sa prsnim dijelom. I ako vidite da niste mogli sa leđnim, radite sa leđnim dijelom. I onda kad malo ispraksirate svaki od ovih dijelova disanja, vrijeme je za potpuni dah. Potpuni dah možemo vizualizirati na sljedeći način. Zamislimo da je naš trup jedna prazna boca. I mi u tu bocu punimo, ajmo reći, vodu, iako dišemo zrak, ali ajmo reći da punimo vodu. I ta voda će napuniti bocu od dola prema gore, zar ne? A sa izdahom će se boca prazniti od zgora prema dolje. To je ono što mi želimo sa dahom. Želimo sa udahom napuhnuti trbuh dok je trbuh širok, proširiti srednji dio, podignuti prsa, napuhnuti leđa, izdah, leđa, prsa, srednji dio, sve ide unutra. Znači, dišemo sa udahom, od zdola pokret ide prema gore, sa izdahom od zgora prema dolje. Ajmo probati, ponovit ću još jednom. Sa udahom ide od zdola pokret prema gore, sa izdahom od zgora prema dolje. Ajmo probati. Možemo staviti si čak dlanove. Jedna neka bude djelomično na trbuhu i na srednjem dijelu, druga neka bude djelomično na srednjem dijelu i na prsima. I sad, prvo dišemo u donju ruku, onda u gore. Idemo probati potpuni izdah, udah. Širim trbuh dok je trbuh širok, šire se i prsa na sve strane. Izdah, prsa unutra, središnji dio se sužava, trbuh unutra. Ajmo još. Udah, širi prsa, središnji dio, prsni dio, pa čak i leđa. Izdah, prsni ide unutra, srednji i trbuh. Nastavi. Udah, širim trbuh, središnji dio prsa. Izdah, prsa unutra, središnji dio, trbuh unutra. Pazi da kad dišeš sa udahom, kad raširiš trbuh, trbuh neka ostane širok dok se penješ prema gore. Ne želiš raširiti trbuh i onda ga uvući dok ideš prema gore. Okay? Pazi na to. Znači, udah, širi se trbuh, središnji dio, šire se prsa na sve strane, to znači i leđa, da. Izdah, idemo unutra od zgora prema dolje. Ok, sad probaj zatvoriti oči, disat ćemo tako ponovno. Probaj osjetiti taj dah da se penje po kralježnici. S udahom se penje po kralježnici prema gore, u sve ove pokrete, sa izdahom se spušta prema dolje. Ajmo probati. Oči zatvorene. Kralježnica ravna. Potpuni izdah da uskladimo dah sada. I s udahom krećemo. Napuhujemo trbuh, središnji dio, dah se penje prema gore, prsni dio. Izdah od prsnog dijela spuštamo se preko središnjeg u trbuh.
Udah, dah putuje po kralježnici gore, dok širimo trbuh, središnji dio prsa. Izdah prsa unutra, središnji dio, dah putuje prema dolje, trbuh. Nastavi raditi sve ove pokrete, nastavi disat i probaj osjetiti sa svakim udahom, dah putuje po kralježnici gore, sa svakim izdahom, dah putuje po kralježnici dolje. Nastavi tako i primijeti da li dah možeš podignuti skroz do vrha kralježnice, iako to premašuje tvoja pluća, ali skroz do vrha kralježnice. I s izdahom dolje. Idemo probati još dva puta. Udah, dah se penje prema gore, šireći sve popratno pritom što treba, i izdah kreće sažimanje od zgora prema dolje. Zadnji puta, udah, širenje od zdola prema gore, skroz do vrha kralježnice. Probaj. Izdah spuštamo prema dolje. Odlično. Napišite nam u komentare kako vam je išlo. I ako vidite da vam ovaj dah ne ide nikako, vidjeli ste u vježbici, odnosno u testu koji smo radili, koji dio vam je disbalansiran, koji dio ne možete pokretati. Na njemu radite izolirano. I napravite par minuta izolirane te vježbice, recimo samo prsluk, i onda probajte raditi potpuni dah. Uvijek sjetite se sa udahom prema gore, sa izdahom prema dolje. Fokus na ovakav dah. Idealno svako jutro, svako večer, po 5 minuta, izolirano, kao nekakva meditacija, može dovesti vaš život na višu kvalitetu. Napišite nam da li vam je ovaj video bio koristan i ako vam je uistinu bio koristan, podijelite ga sa svima onima za koje mislite da će im koristiti. Puse i gledamo se uskoro.